Dobar dan. Dobrodošli na seminar na kojem ću vam objasniti kako tehnologija podržava rad od kuće. Moje ime je Sandra Mikuš, ja sam završila Elektrotehnički fakultet u Zagrebu. Na početku karijere sam radila kao znanstveni novak. Prošle godine sam završila online edukaciju iz područja digitalne transformacije poslovanja. Imam više od 25 godina iskustva kao IT direktor u vodećim hrvatskim kompanijama. Radila sam u Zagrebačkoj banci, Tisku, TDR-u, Atlantic Trade-u i Adris Grupi. Područje mojih interesa je definicija i primjena IT strategije u raznim korporacijama i raznim industrijama, bazirano prvenstveno na poznavanju poslovnih potreba i dobroj komunikaciji sa krajnjim korisnicima. Koji je sadržaj ovog seminara? U ovom seminaru ću vam najprije objasniti koji je utjecaj tehnologije na poslovanje, koliko je tehnologija zadnjih godina promijenila vaš način rada i naše živote. Nakon toga ćemo proći sigurnost u radu na daljinu, komunikaciju i kolaboraciju, čudne IT nazive koji su u stvari prisutni i koji ću vam objasniti što u stvarnom životu znače, koji alati podržavaju rad na daljinu, koji su mitovi vezani uz rad na daljinu i razbiti te mitove, i utjecaj koronavirusa koji nas je gurnuo u ovo područje rada na daljinu. Koji je utjecaj tehnologije na poslovanje i koliko je tehnologija promijenila naše poslovanje zadnjih godina? Krenuti ću najprije od onog što koristimo svaki dan, a to je komunikacija. Razvoj tehnologije je promijenio naš način rada. Ne tako davno imali smo u kancelarijama samo fiksne telefone. Koristili su se faksovi za razmjenu komunikacije, razmjenu informacija i pisaće mašine za rad. Imali smo one stare fotokopirke u uredima. Danas ne možete zamisliti rad i život bez mobitela. Od prije par godina, ne toliko davno, čitate vaše mailove na mobilnim uređajima. Smartfonovi su startali prije 10 godina. Znači, pogledajte koliko brzo tehnologija mijenja naš način rada. Svijet i naše potrebe su postale takve da sve želimo odmah. Svijet se ubrzao. Sve je postalo promjenjivo, sve je postalo mobilno. Želimo biti dostupni u svakom trenutku, želimo pristupiti našim dokumentima u svakom trenutku. Vi imate mogućnost sa mobitela u nekom kafiću, vi pogledati vaše mailove i odgovoriti na njih. To se prije nije moglo. Što se promijenilo od onog prije 10 dana, prije mjesec dana i danas? Danas sve vaše poslove trebate, ako ste u mogućnosti, raditi od kuće. Kako ćete to raditi? Kako ćete sada pristupiti vašim dokumentima? Kako ćete pristupiti i na koji način ćete raditi u vašem poslu? Idemo vidjeti dalje. Koliko je tehnologija utjecala na dokumentaciju? Još uvijek, uvjerena sam, imate negdje arhive. Arhive starih dokumenata. Arhive novih dokumenata. Nemate. Sve držite na vašim diskovima, u vašim dokumentima. Da bi mogli pristupiti mailovima s vašeg mobitela kroz internet, ti vaši dokumenti su sigurno negdje u cloudu. Objasnit ću vam kasnije što znači cloud, što znači rad u oblacima. Rad u oblacima je, odnosno da dokumenti se nalaze negdje. To negdje vas ne interesira gdje je. Vas interesira da je to sigurno i da možete tome pristupiti s više uređaja. Želite imati vaše dokumente dostupne i ja bih ovdje istaknula jedan pojam koji možda vam neće u prvom trenutku asocirati na dokumente, a to je transparentnost. Dokumenti koji se nalaze negdje u oblaku je samo jedan dokument, jedinstven i isti svim korisnicima, svima vama. Tehnologija mijenja način i mjesto rada. Ovdje sam stavila u kancelarije kakve jesu sad. Možda se nekom ne sviđaju open space, možda vas smeta buka u kancelariji, ali to je način rada. Čak i prezentacijski dio, kada nešto komunicirate s više ljudi, od prijašnjih ploča i grafoskopa, se promijenio na PowerPoint aplikacije. Sada u svijetu, a i kod nas, komunicirate, možete dijeliti sastanke preko vašeg računala. Ne samo da dijelite prezentacije, vi možete vidjeti sve učesnike koji su na tom sastanku. Ponovila bih,
ovaj svijet, tehnologija je učinila da se svijet događa brže, da informacije dobijete odmah. Sve je promjenjivo, ali se možete prilagoditi tome. Svijet je postao mobilan, želite raditi od bilo gdje, sa više uređaja, želite dostupnost odmah, radimo te transparentno, ali na udaljenom radu je vrlo važno zadržati socijalne kontakte, zadržati komunikaciju s vašim kolegama iz tvrtke. Sigurnost u radu na daljinu. Sigurnost je bitna svugdje. Ni sada u kancelarije ne dozvoljavate da vam uđe svatko. Ne dozvoljavate da vam svako pogleda vaše dokumente. Sigurno imate i sada propisane neku dokumentaciju i propisan način rada i pristupa postojećim dokumentima. To je slično onome što trebate primijeniti i na vaše digitalne dokumente. Postoji cijeli Zavod za sigurnost informacijskih sustava Republike Hrvatske koji nas obavještava kada dođu neki virusi, obavještava cijelu državu o tome. Vi sigurno imate znanja o tome kako trebate provesti sigurnost. Ja bi od cijele ove definicije istaknula da vam je važno zadržati povjerljivost, cjelovitost i raspoloživost vaših podataka. Znači, vi morate biti sigurni da dokumente vidi samo onaj tko ih treba vidjeti. Da ti dokumenti budu točno onakvi kakvi jesu i da vam budu raspoloživi točno onda kada treba. To je običnim riječima definicija sigurnosti. Kako ćete to postići? Ovo su neki najbitniji pojmovi. Trebate imati definirane sigurnosne politike. Trebate znati procese, koji dokumenti se gdje javljaju i ko treba pristupiti tim dokumentima. Tko treba na dokumentima raditi, a tko ih treba samo gledati. To vam je bitno i zbog nekih drugih daljnjih aktivnosti vezanih uz digitalnu transformaciju vašeg poslovanja. Procese koje sad imate za novo digitalno doba, za doba koje će doći nakon koronavirusa, trebate ponovo analizirati, simplificirati i vidjeti kako ih možete raditi na drugačiji način. Prava pristupa. Znači, prava pristupa, koja sad mogu biti prava pristupa jedne osobe ili pojedine grupe, ali trebaju biti definirana. Da znate tko s čim treba raditi i da spriječite neovlašten pristup dokumentima vaše tvrtke. Posebno bih istaknula sigurnosne kopije, backup. Što i sada koristite. Negdje, vi ne znate gdje, ali se spremaju vaši računovodstveni podaci. To rade vaši informatičari. Vi kao vi ste bili uvijek odgovorni i morate biti svjesni važnosti backupa vaših dokumenata na kojima vi radite. Koliko puta ste izgubili cijelodnevni rad ili rad od nekoliko sati samo zbog toga što niste napravili backup? Da li ste razmišljali što bi se dogodilo kad bi izgubili dokumente vaše tvrtke? Vodite računa o informacijskoj sigurnosti, jer vi ste odgovorni za informatičku sigurnost vaše tvrtke. Sad, koji su preduvjeti za siguran rad od kuće? VPN je skraćenica od engleskog pojma Virtual Private Network. To je virtualna, privatna mreža. Vi unutar tvrtke imate mrežu, imate one utičnice i sigurni ste da su te sve utičnice vode ka nekom serveru. Kada pristupate udaljeno, vi se morate probiti do vašeg sustava, nalazili se oni u vašoj firmi ili se nalazili negdje u oblaku, na siguran način. Vaši dokumenti prolaze kroz internet. Internet je ogromna šuma u kojoj ima i zlonamjernih ljudi, zlonamjernih aktivnosti. Vi morate biti sigurni da postoji tunel, da postoji siguran put koji vas vodi do vaših dokumenata. To je VPN. Vi trebate osigurati da vaša tvrtka i da vaš način povezivanja bude siguran, enkriptiran, to je informatički naziv, za šifriranu poruku koju nitko osim vas, koji ste na početku i ono koje na kraju, ne razumije. Svima između ti podaci prolaze, ali oni ne znaju što ti podaci sadržavaju. Kod sigurnog rada od kuće, ali sigurnog rada i u kompaniji, su i antivirusni programi. Vjerojatno ih imate. Ako nemate, morate biti ozbiljno zabrinuti i voditi računa o antivirusnim programima koji štite vaše računalo, štite vaše aplikacije, štite vaše dokumente od zlonamjernih aplikacija
čija je svrha uništiti vaše programe i nanijeti vam štetu. Znači, morate voditi računa o tome da imate osiguran antivirusni program, da ne instalirate aplikacije na vaše računalo koje vam nisu potrebne. Znači, vodite računa da u vaše računalo koje je vaš stol i vaše mjesto rada ne instalirate stvari koje vam ne trebaju. Za kraj sam ostavila najveći sigurnosni rizik. Neki kolege kažu da je ljudski faktor najveći rizik u digitalnom svijetu. Nekada se to pokazalo da jeste točno. Znači, koji su osnovni savjeti i stvari o kojima morate voditi računa? Znači, koristite složene lozinke. To su oni famozni passwordi. Password ne smije biti vaše ime. Password ne smije biti vaš datum rođenja. Password ne smije biti ime vašeg djeteta. Smislite passworde. Kako da smislite password? Password može biti kombinacija velikih i malih slova. Zamislite neku rečenicu i onda prva slova te rečenice koju ćete uvijek pamtiti stavite kao password. Iskombinirajte passworde i zapamtite koji je vaš password. Nemojte zapisivati passworde. Vrlo često ljudi ostave i zapišu password negdje uz računalo. To je najveći sigurnosni rizik. Pogotovo sada ako ćete raditi od kuće. Netko nenamjerno može ući u dokumente vaše kompanije. Netko od ljudi koji su u vašem okruženju. Druga stvar u digitalnom svijetu je vrlo važno da pazite na svoje uređaje. Zamislite ako izgubite mobitel. To nije samo izgubljeni kontakti koji su također važni ako su poslovni kontakti. To su svi mailovi. To su sve informacije do koje neko može doći i zlonamjerno koristiti. Izgubiti mobitel ili izgubiti kompjuter može vam se činiti čudno, ali vjerujte, vrlo puno ljudi gubi svoje mobitele. Pazite što objavljujete. Ne samo zbog GDPR-a, zbog zaštite sebe. Što od privatnih i što od poslovnih podataka objavljujete. Pazite koje dokumente otvarate. Zadnjih dana je bilo prisutno u Hrvatskoj, neki poslovni ljudi su priznali da su napravili pogrešku i otvorili i uplatili novac otvorivši krivi e-mail. Postoji cijele organizacije koje šalju mailove, koje šalju zlonamjerne dokumente i zlonamjerne antiviruse ili neke druge aplikacije kroz mail. Ne otvarajte mailove za koje niste sigurni. Ne uplaćujte novac, pa makar dobili od svog šefa neku informaciju da trebate uplatiti novac. Nazovite i provjerite. Kompanije koje se bave lošim aktivnostima postaju sve mudrije, znaju vaše kontakte i mogu vam napraviti štetu. Vjerujte, vodite računa o tome koje mailove otvarate. Kraj sam ostavila nešto što vam može se činiti čudno, ali vrlo prisutno. Ne koristite nepoznate uređaje. Ne stavljajte nepoznat USB u računalo. Na njemu može biti neki neobičan virus. Može nanijeti štetu vašem računalu. Za kraj sam ostavila jednu formu koja vam se čini pravna, ali vaši zaposlenici trebaju biti upoznati sa sigurnosnim pravilima u tvrtki. Proslijedite ove informacije, komunicirajte ove informacije vašim zaposlenicima, jer je vrlo bitno da svima podignete svijest o važnosti sigurnosti i sigurnog rada sa vašim dokumentima i sa poslovnim sustavom vaše tvrtke.